Naoružani tavama, poklopcima, loncima i fučkaljkama 3000 građana odazvalo se prosvjedu na koji su pozvali pravo na grad i zelena akcija. Cilj prosvjeda u Varšavskoj ulici je bio probiti uši gradskoj vlasti, ne bi li zaustavili Horvatinčićev projekt izgradnje cvjetnog prolaza. I dok investitor Tomislav Horvatinčić ponavlja kako je riječ o javnim interesima, građani su na današnjem prosvjedu glasno poručili: odustanite od izgradnje cvjetnog prolaza. Pa ja mislim da je to čista novac, da je to jednostavno tako, mislim da ovdje pada u zadnji plan ljudske potrebe, da tu mladi, da što god da se radi, pada u zadnji plan, a sve prvenstveno se radi vrti oko novca, kako će sebi neko izgraditi nešto da bi sebi zarađivao novac. Tako da, evo, kao građanin ovog grada, mislim da to je moje pravo da mogu tu doći i nešto raditi u ovom gradu. Eto. Prosvjed je završio u 12:30, a nakon toga Tomislav Horvatinčić održao konferenciju za novinare na kojoj je ponovio da je projekt od javnog interesa grada.